Pored mene je gospođa Tanja iz brenda Konture. Yeah. Uh, dobro nam došli. Hvala. Uh, pa za početak, vi ste grafički dizajner koji ima izgled trenutno prvi u produkt dizajn. Uh, je, evo ja i kolegica 25 godina imamo ideju kreativnu branding agenciju i jednostavno je došlo do nekog momenta kad želimo neku promjenu i nekako iz nekakvih osobnih razloga. U stvari sve to je još nastalo još u vrijeme korone. Počeli smo ovaj, neke skice raditi i prešlo je onda u fazu prototipa, pa jedan prototip kak ide, pa drugi, pa malo poboljšanje. I ovaj, kako smo prošli stvarno puno industrija ovaj, već kroz naš grafički dizajn, imamo toliko kooperanata da smo odmah imali ovaj, cijelu jednu veliku tvornicu koja se bavi metalima njih smo zamolili jer bi nam radili prototip i ovaj, oni su bili voljni i tako je nastao ovaj, prva kolekcija Cubic. I nakon toga smo eto, ovaj, probali Chilero ovaj, koji je onako bin bag u smislu ono baš ležernog nekog ovaj, amorfnog ovaj, opuštajućeg ergonomskog oblika i eto, jednostavno ovaj, uživamo u tome i pa onda ne bi rekla da vam je to izvod, nego je zaozbiljno. Pa imamo neku tendenciju ukrenut u, u, u tom smjeru, sad ćemo vidjeti, e, jako nam je dobar odziv, svima se sviđa. E, Cubic Collection je fina u tome što je e, napravljena od aluminijskog profila od 2,5 cm i sve radimo s tim profilom. E, trudili smo se maksimalno sve one nekakve ružne kod ležaljki ružne one zupce i to sakrit da se to sve maksimalno ne od je je metal uh, aluminij alumije aluminij je jako pogodan uh, za morske uvjete jer je otporan na sol i s njim se lako radi i lijepo se boja a mi u cijelom tom ovaj što smo zamislili a baš zato što smo grafički dizajneri ne bojimo se boja i onda smo krenuli malo u crveno plavo, što nije, što nije uobičajeno, i odmah izgleda zgodnije. Ovaj, ljudima primamljivije, tako da ovaj, stvarno su stajali i zanimali se. A, imate jednu baš ono eye catching uh, komad namještaj jednu kao fotelju. Yeah. Uh, pa tak, naš, to je naš Čilero, ovaj, Znači on može osim što smo ga mi, mi smo ga stavili u te mornarsko crveno bijele crte on može biti i u drugoj varijanti ovaj, elegantan u nekoj sivoj sa, sa kederom i to. Ali ovo je baš eye jednostavno svi zbog toga dođu, probaju, ovaj, čak i legnu i ovaj, simpatično im je. Jedna ovako dosta zanimljiva stvar, sve proizvodite u Hrvatskoj? Yeah, yeah. Je, ovaj, je. trudili smo se baš zato što kažem, imamo stvarno poznani tih firmi s kojima smo radili u smislu grafičkog dizajna i onda smo ih sve nekako povezali ovaj, u, u nekakvu našu mrežu da bi dobili taj naš proizvod. I čisto za kraj, uh, znači generalno, outdoor namještaj? Za početak. Za početak? Da. Znači da, i dalje? Pa strenija. imamo, vizije su tu ovaj, velike, ovaj, ali eto, u, probali bi s tim za početak, ovaj, ipak je to proizvodnja. Moramo se malo sa cijenama ovaj, svrstati u ovaj, neke kategorije. Tako da ćemo sad prvu godinu na tome raditi, da, ovaj, da su, da, su i kupci s tim zadovoljni, a onda su planovi dalje. Ovaj, vizije su velike uglavnom. Neka, dobro je na ciljeve. Ja. A, I čisto možete u jednoj rečenici reći zašto konture? Zašto konture, konture? Pa nekako namještaj... Namještaj kroz te konture znači on daje neku osobnost prostoru ako je nekakva ležerna varijanta onda nekakav i atmosfera tog cijelog prostora poprima ležerni dojam ako je onako malo ovaj decentni strogi odma se nekako povezuje da je ta kontura čini prostor modernim ako je nekakva kontura nacifrana onda je nekako malo prostor ono starin, ono starinski, kako bi se reklo tako da konture u namještaju stvarno ovaj su opisuju opisu. oblik, ovaj, oblik au, automatski ih daju osobnost prostoru i onda smo nekako povezali da bi to moglo baš biti zgodno ime. Eto. Eto, super. Hvala vam puno. Hvala, hvala.